Meni Zrinjevac, centar. Meni su svi kvartovi dobri. A specijalno moj, Rudeš. I Knežina. Ja sam rođen u Trnju i Trnje do kraja možda. Da. Stari Trnjan. Gol po Trnju je išao. Rano jutro, 5:30, svakog dana. Ja sam već malo zaboravio o tome, malo me pamet napustila. Odavno. Da. Ali bolje da te pamet napusti nego da te kosa napusti, na primjer, ne? Zaki mene gledaš? Nisam tebe gledao, u sanju gledam. Po cijelom gradu šeću najljepše Zagrepčanke. Da. Zagrepčanke su najljepše žene u najljepšem gradu na svijetu. Dobro si to rekao. Dobro zbori. Najdraže moje, najdraže moje. Maksimir i Dotrošćina, definitivno. A ja po Savskom nasipu. Volim šećer. Ja ne šećem uopće, ja sam u krevetu. Zagreb. Meni je pjesma Golubovi koju je pjevao pokojni Ivica Robić. To je ta. To nije ta. To nije ta. Ne. Meni je ta koju je Marinko htio otpjevati, ali nije uspio. Vraćam se Zagrebe tebi. Svaki put ko klinka kad bi se vraćali ljeti s mora, onda smo u autu pjevali Vraćam se Zagrebe tebi. Jedna od ljepših pjesama o kvartu zagrebačkom, o Trešnjevci, napisao je pokojni Zvonko Špišić, Trešnjevačka balada. Apsolutno, super. To je vrhunac ljubavi prema svom kvartu, prema svom gradu. Šta je to spoj? U kinoromaniji. Zrinjevac, a posebno bi istaknuo i Gornji grad. Da. Ima prekrasnih mjesta na Gornjem gradu. Gornji grad. U Haustoru. Ja sam se poljubila, Sama sebe? ne, poljubila sam se s dečkom u Novom Zagrebu. Prvi poljubac u travnju. To je romantično. Pa tak. Zapravo ne, prvi poljubac je bio na Knežiji, ali to je bio samo, a onako pravi prvi je bio u travnju. Pa ja se baš ne sjećam, ja se sjećam ranijih, baš samih početaka, to je bilo van Zagreba. U Zagrebu su već poljubci bili vrlo Skupi. Da. skupi. Čujem nešto kao do you wanna dance. Ja sam generacija saluna, zato je salun, a dečki se sjeću ovih prijašnjih. Pa ranije je bilo u Zagrebu, bar u naše doba, Marinka i mene, da je svaka mjesna zajednica imala svoj Točno. klub i svoj bend, mislim, gdje su se ljudi mladi okupljali. To je već malo kasnije, to kad si ti bio. A ja iz početka smo se skupljali u podne na trgu Bana Jelačića. Tvoja košulja plava. Meni je sve u Zagrebu najdraže, a doživljaj koji ću sigurno pamtit je 81. kad je Dinamo bio prvak. S prvom ljubavi na stadionu pjevali smo Dinamovu himnu i to neću zaboraviti dok sam živa. To i naravno Petrovu bolnicu gdje sam rodila klince. Recimo kao doček naših vrhunskih sportaša, to sam uvijek volio pratiti, ako nisam baš bio direktno tamo prisutan. I takve lijepe stvari u Zagrebu čovjek pamti. Ovo drugo sve nastojim potisnuti. Opa! Daje se na znanje 9. studenog, to je 9.11. ove godine, naravno. U Zagrebačkoj areni. A što? 55 godina, šta? Grupe Novi Grupe Novi Fosili, da. Klapa.